Mladež HDZ-a Osječko-baranjske županije i ove godine u suradnji sa 6 predavača volontera organizira besplatne pripreme za državnu maturu. Po 4. put 200-tinjak maturanata dobit će besplatne pripreme za obje razine iz 3 obvezna predmeta – hrvatskog, engleskog te matematike. Izbor polaznika funkcionira po principu što ranije prijave. Svibanj nije daleko, a s njim ni rokovi za državnu maturu. Zbog zahtjevnog gradiva i obimnih materijala, maturanti nerijetko plaćaju instrukcije i poduke, čega troškovi mogu narasti na 4-znamenkaste brojke. Besplatna ponuda iz HDZ-a utoliko bolje zvuči. Sve je na bazi volontiranja, imamo 6 predavača, dijelom iz redova mladeži, dijelom profesionalaca i ovim putem bi se i njima zahvalio na njihovom doprinosu u ovom našem projektu. Pripreme će se održavati za obje razine, višu i osnovnu, iz 3 obvezna predmeta hrvatskog i engleskog jezika te iz matematike. Broj polaznika prijašnjih godina je bio između 150 i 200, te smo se ponukani prijašnjim iskustvima nakon razgovora s naših 6 predavača odlučili za brojku od 180 polaznika radi što produktivnijih i efikasnijih priprema. Pripreme ove godine počinju 20. veljače i traće sve do kraja svibnja, odnosno po dogovoru s našim polaznicima. Prijave će se zaprimati od danas 2. veljače pa sve do 17. veljače na e-mail adresu matura.mhdz@gmail.com. Potrebno je reći dakle ime i prezime polaznika, razine i predmete koje žele pohađati, te kontakt broj polaznika. I kakvi su učinci ovog projekta? Vjerojatno pratite efekte? Je, od 3 godine zaredom, kao što sam rekao, organizirali smo, u kontaktu smo sa svim polaznicima i mogu reći da je uspjeh jako velik, da su većina ih upisali željene fakultete i to je u biti razlog zašto i ove godine organiziramo ovako nešto.